11. ožujka 1981. u kantini studentskog doma u Prištini započeo je prosvjed studenata koji se par tjedana kasnije proširio u masovne demonstracije. Vlasti su uporno nastojale sakriti pravo stanje stvari, pa je jedan od partijskih dužnosnika, čuvši da agencija Reuters obavještava međunarodnu javnost o tome da se nešto događa, povikao „Zaustavite Reuters!“ Andrej Plenković imao je tad 11 godina. Da raznim Reutersima ne treba dati da se razmašu, mislio je učenik 4. razreda Obrazovnog centra za jezik Andrej Plenković, pa je u maturalnom radu napisao: „Izvor informacija je u svim klasnim društvima vladajuća klasa. Ona putem sredstava masovnog komuniciranja upravo želi da masama priopćava samo one informacije koje su s njene točke gledišta poželjne, radi lakšeg upokoravanja, eksploatiranja, itd., jer će mase pod tim utjecajem pružiti najmanji otpor.“ Zapamtite dobro ta dva glagola, upokojiti i eksploatirati. U vrijeme kad je to napisao, Andrej Plenković imao je 18 godina. Poslovna zajednica grafičkih srodnih organizacija udruženog rada njegov je maturalni rad namijenila za stručno osposobljavanje radnim ljudima kojima je društveno komuniciranje primarna zadaća. Marko Milić, kojemu je kad ne visi na mobitelu društveno komuniciranje primarna zadaća, rođen je tek 5 godina kasnije, pa nije poznato je li se stručno osposobljavao čitajući tu literaturu. O želji vladajuće klase da mediji masama priopćavaju samo one informacije koje su s njene točke gledišta poželjne, predsjednik jedne druge zajednice, Hrvatske demokratske zajednice, kaže: „Sada oporba nema što, ovo što se događa je strategija, svaki dan kreiraju ne teme. Teme su, podsjetimo još jednom, samo one koje želi vladajuća klasa, jer će tada već upokorene i eksploatirane mase pružiti najmanji otpor. Ostalo su ne teme.“ U vrijeme kad je to izjavio, Andrej Plenković imao je 52 godine. Već je bio poznat i pod konspirativnim imenom AP, kojeg je dobio sasvim slučajno kad su ga dvije bliske suradnice, kojim je bilo naporno tipkati puno ime i prezime, počele oslovljavati inicijalima, kako je to opisano u romanu Smradex i kazna, remek djelu od 3 milijuna stranica. Na prvom koraku praktične primjene maturalnog rada, AP se doduše poskliznuo, jer se praksa nagrađivanja medija za neobjavljivanje ne tema nije pokazala uspješnom. Zato je reciklirana metoda zaustavljanja Reutersa. Vlada će promijeniti Zakon o kaznenom postupku i Kazneni zakon kako informacije iz istraga ne bi više nekontrolirano, namjerno, politički selektirano i aranžirano izlazilo u medije. Curenje informacija postat će kazneno djelo, reče Andrej i ostane živ. Što je Plenković doslovno mislio, treba pitati njega, izjavio je na to ministar pravosuđa Ivan Malenica. On je rođen tek 4 godine kasnije nakon pokušavanja zaustavljanja Reutersa, pa i ne čudi da mu ta metoda nije baš bliska. Ovom fantomskom prijetnjom i pokušajem imperije da uzvrati udarac završila je transformacija Andreja Plenkovića u AP. Nešto slično kao kad je Anakin Skywalker prešao na tamnu stranu i transformirao se u Dartha Vadera. Umjesto da transformira HDZ, HDZ je transformirao Andreja. Ovo je kuća, kolegice i kolege, za nas, za sve nas. Zapamtite to. Kuća za sve nas, ne samo za vladajuću kastu, ne samo za one koji bi upokoravali, eksploatirali, ušutkavali i progonili. Nas upokoriti nećeš. Kad misliš da je gotovo, znaj da tek je počelo. Zalud ti svo diplomatsko i političko iskustvo, europski prijatelji, briselski i pariški dani, kad naučio nisi da se Reuters zaustavit ne može. Š.